Dragi gledatelji, dobro vam večer! Večer! Ečer! Čer! Er! R! Srdačno vas pozdravljamo iz grada Paga! Paga! Aga! Ga! A! Ja sam Karmela, ova jeka koju čujete, moji su premili, predragi, fenomenalni, vitki, visoki i plavi kolege Mirko i Rene. Lijepo sam vas predstavila, zar ne? Ne. A. Ne. Ne. Dobro večer, dragi gledatelji i dragi posjetitelji. Dobrodošli na prvu poluzavršnu večer Jadranskih igara. Manifestacije koja prati i slijedi svijetle tradicije nekadašnjih jadranskih susreta u novom ruhu i dobrom starom duhu. Dobro večer i od mene, a evo što se nosi od strane vaših voditelja. Ma, nosi se u principu nešto ljetno, nešto lagano, nešto vezano uz Pag, uz more, uz igre, ne bilo koje igre, Jadranske igre, za koje ovdje vlada ogroman interes, toga ne čudi da su nam tribine ne pune, nego, ljudi moji, krcati. Da čujemo tribine! Večeras ćemo plivati kao... Duje Draganja! Večeras ćemo biti jaki kao... Mirko Filipović! I skakati visoko kao... Švicarski franak. Ja, Mirko. Dobro, ajde. Mirko, dobro. U uvodu emisije vidjeli ste vinjetu našeg grada domaćina, grada Paga. A što će se sve u sljedećih gotovo 2 sata događati na Paškoj rivi i što je prethodilo našem večerašnjem druženju, vidjet ćete u prilogu koji slijedi. Protekla 2 mjeseca Jadran je podijeljen u 4 regije bio poprište kvalifikacijskih susreta Jadranskih igara. Večeras smo u regiji koja se proteže između Paga i Primoštena. Za samo 4 mjesta u večerašnjoj poluzavršnici snage su odmjerile 32 ekipe. Više od 300 sudionika iz ove regije posljednjih se mjesec dana natjecalo u igrama snage i spretnosti, ne štedeći sebe niti protivnike. U prekrasnoj atmosferi, uz bučno navijanje i veliku neizvjesnost, na radost mnogobrojnih turista, kvalifikacijska natjecanja održana su u Primoštenu, Pagu, Svetom Filipu i Jakovu, Murteru te Viru. Upravo u Viru prije samo 4 dana održana je i prva četvrt završnica, koja je iznjedrila 4 ekipe. Upoznat ćemo ih večeras, a samo će jedna od njih dospjeti u finale za 4 tjedna, 4. rujna. Ko će dospjeti u finale, saznaćemo večeras! Ovdje su iz regije Sjeverna i Srednja Dalmacija 4 mjesta, najbolji od najboljih. 4 ekipe, dakle, plasirale su se u poluzavršnicu. To su ekipe u regiji od Paga do Primoštena. Pozdravimo ih velikim pljeskom! A pazite! Prvi dolaze nam, a svaka ekipa je sastavljena od 10 natjecatelja, od kojih najmanje 3 moraju biti djevojke. Prvi dolaze sa jednog prekrasnog otoka koji to nije, odnosno iz grada koji nas pozdravlja sa brojnih plakata diljem Hrvatske. Riječ je o Primoštenu, kafe bar Popaj! Vidite i kako su skladno građeni. Jako udaraju, jako muški, a evo ga i ženski. I ženski. U plavim majicama. A do poluzavršnice, odnosno do Paga, stigle su cure i dečki, točnije rečeno momci i divojke iz Turnja. Pozdravimo Turajsku Uspinjaču! Uspinje nam se uspinje, ova crvena Uspinjača iz Turnja. Dobra večer. U crvenim majicama, dobro pamtite. Svi znate da će se finale o Jadranskih igara održati 4. rujna u Biogradu na moru, stoga i tekako dobru motivaciju ima ekipa koja dolazi upravo iz tog grada, Biogradska Ubotnica. Alamo! Šuti dresovi za Biograjke i Biograđane. Mušica nema, neće im se ne biti. Vi ste navijači biogradski, da vas čujemo malo, ajde. I last but not least, kako se kaže u ovim krajevima, naravno imam neki predosjećaj kao da sam Nostradamus, da će ova ekipa dobiti najveći pljesak, jer riječ je o ekipi domaćina iz Paga! Paške poplavice! Mirko, napokon si imao pravo. Jo, ja sam Baba Vanga. Dida Vanga. Paške poplavice, opa! Evo je ime u kapetanicu, a ne kapetana. Ima tu i podlana, nisu samo podlanice. Ja ima, da, i biserko. Poštovani gledatelji, poštovani navijači,
Samo jedna od ove četiri ekipe plasirat će se u finale. Biće to ona koja će biti najbrža, najbolja, najsretnija i najspretnija. Svima ostalima za njihov neuspjeh bit će naravno krivi, a ko drugi nego suci. Pa jesmo u Dalmaciji ili nismo? Točno, u Dalmaciji smo. Baš lijepo da ste ih spomenuli, jer upravo o sucima slijedi priča. Pogledajmo. Suci su ozbiljni, ali ja mislim da su ipak malo na našoj strani. Primijetila sam da sudac lakira nokte na nogama. I to mi malo sumljivo. Strogi su, ali su vrijedni i pošteni. Svaka im dala. Ne znam kako ide ovo sa davanjem, to ne bih se htio miješati, ali znam da su... Ne znam kako ide to sa davanjima, ali znam da su stvarno Bog i batina. I bit će ovdje i županijski, okružni, da me podsjeti koji još ima. Ustavni, vrhovni, trgovački i svakaki drugi apelacioni sud. Sve oni će biti jer oni su tu šefovi, naši suci, Miro i Pero, ili punim imenom Miro i Pero! Miro Pero! To nije jedna osoba, Miro Pero, to su dvije. Moramo mi sad mirno kad oni dolaze, mislim Miro i Pero kad dolaze. Joj, Miro, Miro, dođi. 2 mjeseca priprema i predkvalifikacija je za vama. Kako je bilo, jesu li vas htjele tući neke, jesu bili nezadovoljni vašim odlukama? Ma ne, sve okej. Okay. Sve je bilo okej, okay. Dobro onda. Reci mi, molim te, Pero, da li pršut spada u znak dobre volje ili je to mito? Mito. Mito, dakle, nepotkupljivi ste, nepristrani, za nikog ne vidite. Možemo predstaviti još 4 suca, dakle Miro i Pero nisu jedini danas. To su takozvani Labrador suci, imajući plivače kožice na nogama i rodilačka odjela na sebi. To su Marko i Branko. I? Ovo su Marko i Branko. Da. I? A ovo su... Siniša i Ivan, evo ga. I oni će na moj znak prekrasnim skokom salto nazad skočiti u more. 3-4 sad bili su nešto brži. Ali nisu salto skočili. Kako ti je to sa sucima? Dobro, znaš, uvijek moraju biti prvi. Neće slušati. Sucima želimo da im bude teško danas, jer to znači da će biti puno uzbuđenja, da će biti neizvjesno. A da će uopće to biti, moramo se zahvaliti i našem glavnom pokrovitelju, to je Ministarstvo turizma Republike Hrvatske, i našim partnerima i pokroviteljima Hrvatskoj gospodarskoj komori, Hrvatskoj obrtničkoj komori i Hrvatskoj turističkoj zajednici. Pa pozdravimo i njih, evo i oni su nam omogućili da smo s vama večeras i na malom ekranu i ovdje u Pagu. Mogli bismo krenuti sa igrama, jadranskim igrama naravno. Evo ovako, onda kad krećemo s jadranskim igrama da objasnimo kako ćemo se igrati. Imamo 4 ekipe, imamo 5... Dobro, da. Imamo 5 igara. Svaku ćemo igrati igru u 2 kruga, jer ne stanu nam sve ekipe ovdje u naše borilište, pa će igrati 2 protiv 2. Na kraju ćemo dobiti pobjednike u svakoj od ovih igara. Biće, siguran sam, neizvjesno. Ove, ne? Ja sam shvatio, lijepo si to objasnio, a sada ćemo razlikovati punte od bodova. Punti su bodovi koje će ekipe osvajati za vrijeme neke igre. Što više punata, to više bodova, odnosno prvo mjesto 3 boda, drugo mjesto 2 boda, treće mjesto 1 bod, četvrto, posljednje mjesto ostaje bez bodova. To naravno ne vrijedi za igru majku svih igara, potezanje konopa, gdje se bodovi udvojstručuju. Dakle, prvo plasirana ekipa osvaja 6, drugo plasirana 4, treće plasirana 2, a posljednji ostaje bez bodova ili optimistično gledano dobiva 0 bodova. Nevjerojatno, sve si naučio. Kako si na nekoj probi bio do sada? To je fenomenalno. A nisi. A znači, onaj koji ima na kraju najviše bodova, taj je pobjednik ove poluzavršnice i odlazi u veliko finale u Biograd 4. rujna i za svoje mjesto osvojit će vatrogasno vozilo sa štrcaljkom. Bravo! Koliko vidječki možete pričati. Gledaj, ekipe su nam se već pripremili za prvu igru, pa krenimo s njom. Prva igra. Lipi moj, ako nisi... Joj, gdje sam ja sad tu? Čekaj malo, ja ću u sredinu, ali može? Prva igra je... Ako nisi zna, leteći vaterpolo. Igra je karakteristična po tome što je toliko brza i toliko atraktivna za gledanje, a s druge strane toliko jednostavnih pravila da ih eto i Karmela zna. Karmela će objasniti na to svoj nevjerojatno precizan način ovu igru. Onaj ko naravno shvati o čemu se radi dobit će posebnu nagradu. A za to vrijeme ja predlažem, Rene, da ti ja odemo na leteću bevandu jednu. Prvo pametno. Pazite sad, na sudački znak za 2 ekipe počinje teći vrijeme od 2,5 minute. Za to vrijeme trebaju zadati što više golova, odnosno pogoditi što više puta loptom u
u vaterpolo gol koji se nalazi negdje nekoliko metara udaljeno od obale. To je sve vrlo jednostavno zvuči, ali nije baš jednostavno jer evo ga natjecateljica se nalazi nevjerojatno gdje bi drugdje, nego u bačvi u moru. Ona dodaje loptu svojem igraču koji se nalazi na terenu, on mora odskočiti u zrak i onda pogoditi s nekim dijelom tijela loptu i uputiti u gol. E sad, s čime će pogoditi loptu, to će mu donijeti određeni bon bodova. Ako loptu, uostalom zašto ja to pričam kad su dečki to tako dobro pokazali, predlažem da pogledamo kako su vam to Mirko i Rene pokazali. Jer naime, situacija ide ovako, ako pogodite loptu s dvije ruke, evo ga, to je jedan punat, vidite kako je to Rene majstorski napravio, onda ako pogodite, to isto s dvije ruke, ako pogodite s jednom rukom, to je dva punta, a ako pogodite s nogom, tri punta. Da vidimo dalje. Kako ide dalje, ako pogodite s glavom, to je pet punata, to je ovo nemojte pogađati, ovo nemojte pokušavati kod kuće, molim vas, ako vam slučajno padne na pamet, konzultirajte svoj liječnika ili ljekarnika. Da vidimo, to je glavom, pet punata, najbolji, najunosniji pogodak u vaterpolu. Mislim da ste sve shvatili, doajeni ovog sporta već su zauzeli svoje komentatorske pozicije, a i naše ekipe su spremne, ekipa Turnja i ekipa Primoštena jedva čekaju sudački znak za početak. I evo veliki pljesak, prva igra kreće, ekipa Turnja u plavim, ne u plavim, ne u crvenim kapicama, crvenim gaćicama. Mirko, ovdje je tolika buka da nisam čuo znak za početak. Bio je znak za početak, ali pogledajte kako to oni fenomenalno rade. U plavim kapicama Primošten i u plavim, naravno, dresovima Primoštenci. Pogledajmo. Ja ću samo reći da je za ovu igru, što je za ovu igru potrebno? Potrebno je nekoliko kvadrata mora, potrebna su dva gola na pohavanje koje možete naći u bilo kakvim boljim dućanima golova na pohavanje. Potrebno je nekoliko lopta i nekoliko dobrih prijatelja. I naravno kapica za vaterpolo i to leteći vaterpolo. Ja to dobro znam, naime, ja sam član International Flying Waterpolo Association. Ne, ti si IFA. Vasapolo, ti si iz Njemačke. Vasapolo, ja, good. Vrlo je bitna asistencija, mlada dama dala jako dobru asistenciju, imamo još jedan gol od strane Turnja. Evo, navijači su na svojim nogama. Evo, pogledamo malo Primošten. Golovom udarac. Nije. Mirko, dugo godina igrao si ovaj sport. Što je najbitnije? Ja sam igrao 60-ih godina kad je taj sport još bio u povojima. I ja sam tada bio u povojima. Sada je u moru. Sada je ponovo se, da. Da, prije se igrao u povojima, a sad se igra u moru. No, mnoga pravila su se od tada promijenila i danas je puno dinamičnije. Evo, lopta će ući unutra i to ja mislim. Rekao si mi da je najteži dio upravo ovaj izlazak iz vode. Da, teža, pogotovo ako imaš previše kila. Da, i najhladniji je dio. Ujedno, iako večeras je vrijeme fantastično, Mirko. Evo, pogledamo malo Primoštenci, udarac jednom rukom i ušlo je u gol. Teško nam je reći ko je bolji, jedni i drugi zabijaju svom snagom. Pogledajte i djevojke kako su dobre. Bore se za svoje mjesto. Pod suncem. Pod suncem. Za svoje vatrogasno vozilo. A u svemu tome bodre ih i njihovi navijači. Navijači Turnja i navijači Primoštena. Da čujemo Primoštence, ajmo malo. Hola. Ako je, di su Turanci? Ovo je to. Evo, možda da čujemo i neko drukanje sa samih tribana. Uspinjačom do vrha Turanj. Da vas čujemo. Ajmo Turanj! Ajmo Turanj! Vuvuzele i vuvuzele na tribinama. Ovo je bilo sjajno, šteto što nisi vidio jedan prekrasan udarac nogom, low kick je bio. Mirko, ali imamo i usporenu snimku, vidit ću nešto kasnije. Imamo i usporenu snimku? Da, da ne bi ostali zakinuti navijači Primoštena, da čujemo njih i njihovo navijanje. Dok ti ješ do Primoštenaca, pogledaj maš malo, stvarno je napeto, jedna i druga ekipa su se odlično pripremili. Glasno, glasno, nema šta, da vas čujemo. Kraj! I kraj. Karmela će sada do nekih od igrača. Kolega, bili ste sjajni, ovo vidim da ste vi postali stručnjak. Hvala lijepa. Primošten je smislio navijačku pjesmicu. Ide otprilike ovako. Primošten, Primošten, nevjerojatno. Primošten. Pa koji mi je pisao tekst? Dali su se truda. Kristina je rekla da ona ne bi pričala, ali ko da je to vrijedi što ona ne bi pričala. Kristina, ti si nam bila u ovoj bačvi nasred mora i ti si zapravo u mnogo čemu pomogla uspjehu ili neuspjehu svoje ekipe, jer je ta asistencija izuzetno važna. Kako si ti zadovoljna? A ono, moglo je bolje. Moglo je bolje. A kako ste vježbali, reci mi? Jeste to vježbali na suhom, u moru? To je tajna, to vam ne smijem reći. Nećeš nam reći u kojem mjestu u Turnju se vježbalo? Vježba se na razne načine. No, okej. Okay. Ne moramo mi baš sve znati. Pustit ću te evo da se ideš odmoriti. Idemo pitati nekog od članova tvoje ekipe. Jako je uspuhan, dakle nije baš more samo relaksirajuće. Kako je bilo? Naporno. Jako naporno, letjeti i pucati. Jako, jako naporno. Jeste li zadovoljni?
apsolutno. Baš mi je drago, sad ćemo čuti što kažu naši suci, pogledajte najzanimljivije usporene trenutke. Evo sad vidim. Evo, to je onaj udarac o kom si ti pričao, to je taj udarac. Evo, pogledaj ga sad. Asistencija, to je vrlo bitna. Ovo je odlično bio kadar. Kadar bio, možemo to vidjeti još jedan put, mole vas. Ovo vaš nećemo gledati dva puta. Ovo ne treba. ovo je najgori kadar. Da, pričavam se. Karmela, izvoli. Malo podsjećaju na dva iz Muppet Showa na balkonu, ali dobro, nema veze. Miro je naš sudac koji zna rezultate ovog prvog kruga prve igre. Dakle, kako je bilo? Pa evo, Turan ima 54 punta, a Primošten 70 punata. Meni se to čini fenomenalan start, meni se čini da je to odlično, samo teško da možemo to baš tako tvrditi jer nemamo mi to baš čime usporediti. Tek kad odigramo drugi krug ove igre, onda ćemo znati na čemu smo. A ekipe koje nam dolaze već i samim svojim imenima govore da se jako dobro snalaze u vodi. A vidimo slijedi, što je muška ljubav. Slijedi susret ekipe Paga i Biograda. Evo, publika je na nogama, ja sam na nogama. Ti si na nogama. Ja sam na nogama. Dobro, nema neke razlike. Dobro, sjedi. Kreće, Miro. Počeo je drugi krug letećeg vaterpola. Žuti dresovi, Biograd, zeleni, Pag. Grad domaćin. Evo, jedna glava, da vidimo. Ne, šteta, nije ušla. Udarac glavom je jedan od težih udaraca, makar postoji i zlatni gol koji se ovdje ne boduje, samo u egzibicijskim natjecanjima. Gotovo koliko vam je glava šuplja, jako zvoni, navodno, čuo sam, Mirko. Jel? Ti si pričao, nisi? Nisam, ne. Ali ono što gledam, pratim, ovaj izlazak je bio vrlo dojmljiv. To ćemo vidjeti, vjerojatno na usporene stupci. Pa pogledaj ovo. Mirko, predlažem da ti odeš do navijača. Ajde, vidimo. Idem prvo do biogradskih navijača, da ih vidimo malo. Ojte sa mnom, da vidimo što rade biograđani ovdje. Ajde, ajde, glasno! Da je došlo točno 11 navijača. Ne, malo više. A sad pazite, ja ću došetat se do grada domaćina. Ili Karmela je tamo, Karmela. Ja sam već tamo, da, evo ga, evo, glavni čovjek. Dobro je, bit će bolje, ajde. Kako bit će bolje, a dobro? Najbolji. Pukli su već glasovi su pukli već. Pukli su glasovi našeg domaćina. A ovdje golovi pršte s jedne i s druge strane, pokušaj nogom. Evo glavom, ali u branku. Evo jedan pogodak Paga od prečke. Evo ponovo atraktivni nastup. Jako atraktivan paški nastup, još jedan. Još jedan i gol. Govi sa druge strane, Biograd zavija punom parom. Da. Ajmo Pažani, ajmo Biograđani. More se zapijenilo. Danas je temperatura mora negdje oko 24-25 stupnja. Koliko je Mirko vani? Vani je nešto više, ali nije nešto prehladno. Moram reći da je danas ugodno za igru. Gledalište je popunjeno do posljednjeg mjesta i mislim da su ovo idealni uvjeti. I teren je fantastičan, malo valovit. Umjereno do pretežno. Valovit još nekoliko sekundi do kraja ovog drugog kruga. Biograd i domaćin Pak. Još čuli smo i sami, vrlo naporna i sami smo probali, Mirko. Jesmo. Što ti je bilo najteže? Obući ženski kostim. Tako ti lijepo pristaje. Dobro mi stajao, da. Da vidimo kako to ide. Još čini mi se da je Biograd nešto jači. Čujemo navijači! Misliš li da navijači broje za vrijeme igre svoje punte? Broje, naravno da broje. Evo sad udarac nogom. A ne, glavo, ipak je rukom. Posljednji 5 sekundi, 4 sekunde, 3, 2, 1 i... I kraj. Mislim, ovaj gol neće biti priznat. Drog je Miro, ni sekunde duže, zar ne? Tako i treba. Igre gotova, pustit ćemo vas da usaglasite naše tablice i podatke, a ja ću ovog mladića malo potapšati po ramenima. Jel dotle došlo da muškarci kleče na koljenima? Da. Dragi moj, sve je tako naporno bilo. Je, stvarno. Jeste vi večerali prije ovoga? Da smo. Jeste večerali, jeste pojeli, šta? Vidi kako ste se... Slabo. Možda je to problem. Biće. A paška janjeti na ovo, sve ništa, ha? Nije bilo ništa za ponuditi. Biće navečer, ako pobijedimo, možda. No dobro, ali trebalo bi se dobro najesti za prije teških napora, a gle kako da pogledamo i ove mladiće koji nisu tako uspuhani, nevjerojatno. Kako je bilo? Ha, teško. Yeah. Ali jeste zadovoljni? Pa, prilično. Prilično ste zadovoljni kako je to prošlo s Biogradom. Ajmo mi vidjeti kakvi su nam rezultati. Miro, da čujemo mi sad to. Još ćemo malo samo pogledati najzanimljivije trenutke prije nego što obznanimo punte. Da čujemo, Miro. E, koliko
Evo, Pag je ostvario 35 punata, a Biograd 42. Pa sad kad bismo mi to sveli u neku tablicu na kojoj bi se to sve vidjelo, veseli su Primoštenci. Primošten 3 boda, Turanj 2 boda, vidite i sami, Biograd na moru 1, a domaćin Pag za sada je bez bodova. No sve se to može promijeniti još, zar ne? Ja ću sada reći nešto što neću reći samo jednom, nego mnogo puta tijekom ovih 5 tjedana. René. Ok, merci, nous avons qu'est-ce qui vous dit, pas un casse ni pair. Dakle, upoznali smo sve 4 ekipe, ali samo kroz igru. Zapravo, mi još uvijek ne znamo tko su ti ljudi, odakle dolaze, iz finih, poštenih obitelji, plaćaju li porez, jesu li radišni, sjedili cijeli dan na Facebooku, igraju li igrice. Upoznamo najprije ekipu Primoštena i njihov put uspjeha. Srednjovjekovni ribarski gradić nekad je bio otok opasan zidinama. Polovicom 16. stoljeća upetljali su se Turci, srušili što se srušiti može i otočić primostiše. Otud mu je ime. Danas je Kraljević Šibensko-kninske županije kao vjetrenjača prema vjetru okrenut turizmu. A sva mladost jadranskim igrama. Kod nas vam nije bitna veličina, nego tehnika. Vesela ekipa Cafe Bar Popaj vrhunskom je tehnikom primostila put do polufinala i samljela protivnike bez pomuke. 5 mušketira i 3 pripadnice ženskog spola kojima gaće i više nego pristaju, svoje su životne uloge podredili vojničkoj disciplini, ali i spojili ugodno s korisnim. Svako jutro 6 diže ekipu za pripreme i popodne još ostane snage da idemo malo vatiti Čehiju. Godine za redom rađam kućaš boljih priprema za jadranske igre. Jel vi znate šta je pizza Ferrari? To je galeb koju slobodno vrijeme popravlja javnu rasvjetu. E to sam ja. Od kad sam se plasirao u polufinale, žene su poludile za mene. Ne mogu normalno ni trenirati od njih. Eno ga! Dije! Eno ga! Dije! Evo ih opet, pim, bo! Uštavaj ljeto! Dakle, ekipa Primoštena. Cure, nemaju ništa protiv tehničara, jesi čuo? Mirko? Vedrog duha na smjeni od duha do uha, tjelesno vrlo spremni. Popravljaš javnu rasvjetu, ako nešto rikne, tu si. Kapetan Primoštenske reprezentacije, Emil. Trenutno ste vodeći. Pa, nadamo se da ćemo ostati na tom mjestu. Poznati ste s igrama, koja vam je specijalka? Pa, je ova prva igra na specijalnost. Molim te, obori rekord i u najbrže mogućem roku predstavi svoju ekipu. Pa, je ovako, imamo Daniel Ante, Niko, Franko, Drago, Maja, Tonči, Antonija, Natalija. I za kraj u rekordnom roku predstavi svoje navijače. Evo ovako, tu su Stipe, Mate, Jur. Tu ćemo zapet. Ja vam čestitam na trenutnom vodstvu, čestitam vam i na odabiru majci. Prekrasna Dinamo plava boja, ne znam to ima veze s odabirom. A za sve vas koji ste mislili da ne mogu na Jadranu proći nikakve sportske igre bez da je u blizini nekakva kuhinja, u pravu ste. Slijedi kuhinja. Kuhinja i to kakva kuhinja. Mišel Tokić je s nama, dobro večer. Dobro večer. Mi ćemo zapravo prezentirati tradicionalna jela krajeva iz koje dolazimo, pa će se i naši natjecatelji okušati u spravljanju nekih od njih, zar ne? Tako je, pa danas moderna kuhinja praktički nalaže da se spajaju neke spojive i nespojive namirnice koje nisu u prošlosti se tako često koristile. Ali mi smo ostali vjerni onome po čemu je Pag poznat, tradiciji, znači paškoj janjetini i paškom siru. I sada predstavimo ljude koji će se okušati u upravljanju paškoj. Ajde ti prvo domaće predstavi Karmela. Domaći. Domaći, a mladi vidi, kako su mladi. Toni, moj dragi, dobro nam došao. Reci ti meni koliko ti imaš godina. 16 godina. Jure? 17. 17 godina. Jel vi stvarno doma kuhate? Naravno. Ma, za ozbiljno, koliko dugo? A 2 godine, 3.
A jel bi vas posudili malo meni doma koji put da nam dođete? Može, može. Ajde, sad ćemo vidjeti kako ćete spraviti jedan tipično paški specijalitet. A princip je da protiv domaćih se bore turisti koji su ovdje na moru, koji će pokazati znaju li oni raditi domaće specijalitete. A danas imamo, budući da sam ja ovdje u pitanju, dva gosta iz Mođorske, Mođororsvak. I to gospodin Peter, evo vidite kako ja to zovem, i Tibor, koji fenomenalno govori isto mađarski. Good med god, dobrodošli. Hvala na pozivu, Jodva Potkivano. Jodva Potkivano, evo ga. Tibor je gospodin koji je iz Pećuha hrvatskog porijekla, tako, pa će nam pomagati u ovim razgovorima i kuhanjima. Odmah da pitamo Petera prvo, odkuda dolazi, iz kojeg mjesta? Peć. Isto iz Pećuha, isto iz Pećuha. Volite li janjetinu? Igem. Igem, znači obožavam janjetinu i to pogotovo pašku janjetinu, samo se kaže igem. Znaš šta, ovako samo moramo reći da će nas u kuhinji pratiti Vegeta koja je začin naravno svakom jelu, Kordun koji nam je dao svo posuđe, Julija Mlin i ostali. Sad brzo da kažemo što ćemo kuhati. Znači idemo sa paškom janjetinom, na maslinovu ulju malo kapule popržimo, dodamo na kocke sječenu janjetinu, nakon toga ide Podravka pelat, podlijemo sa vinom, dodajemo sok od rajčice, umješamo krumpir na kockice, biži za kraj. Janjetina s bižima kuhat će se tijekom ovih igara, pa ćete i vi vidjeti uživo, a sad je vrijeme za novu igru. Mirka sam poslala na ribarnicu. Na otoku Spopagu pratite Jadranske igre. Jel' pratimo? A? Pratimo Jadranske igre, ovo je poluzavršnica, prva poluzavršnica. Bravo, dakle, odlično. Dakle, ovdje su ekipe iz regije od Paga do Primoštena. Ako ste slučajno propustili našu prvu igru, neću vam oprostiti, ali je dobro. Uključit ćete se u druge igre koje su jednako uzbudljive, jer čekaju nas već ova sljedeća iznimno uzbudljiva igra. Maske su pale. Ribarske kašete. Od Coce? Nije, to naziv novog CD-a Vinka Coce. To je naša nova igra koju ćemo vam ja i Mirko pokušati objasniti odmah nakon što džingl od džingla. Evo vidimo jedan lijepi ribarski brod ovdje, ovo su ribarske kašete, ovaj ribarski brod, zato smo i pozvali da dođe, fenomenalno smo sve to izorganizirali. Ali evo imamo ovdje, koliko vidim, Rene, jednu lijepu maketu. Na kojoj ćemo vam pokušati objasniti o čemu se radi u ribarskim kašetama. Malo je čudna maketa, nema ilegalne gradnje, to nije, koda nije u Hrvatskoj. Pa, dobro, nema veze, okej. Okay. Nema puno ni gradnje, pa možda zato. Idemo objasniti najjednostavnije što možemo. Vrlo, igra je vrlo jednostavna. Natjecateljica sa ribarskom kašetom ulazi u brod u kojoj je natjecatelj koji vesla, može veslati pored, koji vesla prema kopnu. Za to vrijeme natjecateljica stavlja ribu u ribarsku kašetu. E sad, pazi sad. Kad stižu do obale, skalinama ili ljestvama penju se gore, natjecatelj ostaje se kupati jer je more čisto pristojno toplo. Ona trči sa kašetama s ribama do, tu se popiknula malo, trči do ribarskog stola i odlaže kašetu sa ribama na stol. Onog trenutka kad je natjecateljica odložila ribarsku kašetu na stol, natjecatelj sa startne pozicije trči sa 10 kašeta prema ribarskom stolu. Ostaje 10 kašeta na poziciji ispred ribarskog stola. Što se dalje događa, Mirko? Dalje uzima ove kašete, ovih 10 kašeta na koje smo stavili dvije ribe, na onu najgornju, trči s tim kašetama, bori se da mu ne padnu i stavlja ih na startnu poziciju. Zatim... I svih 6 natjecatelja ponavlja isto ono što je radio i prvi, samo svaki sljedeći stavlja još dvije ribe i jednu kašetu više. Fenomenalno! I sve to završava kada posljednji natjecatelj donese 15 kašeta s 12 riba. Fenomenalno, jesi razumio? Šta? Dobro. Neki su razumili, a neki malo manje, no razumjet će oni koji igraju prvi puta ovu igru ribarske kašete u prvome krugu. U žutim ribarskim odorama ekipa Biograda Ubotnice, a u crvenim Turenska Uspinjača. Svaki čast. Šta si mi pričao? Koja kašeta? Ma nema, pusti kašete. Miroslave, može znak? Oštro su krenule naše kandidatkinje, skočile su od brda. Pogledajte kako brzo skupljaju sad te ribice koje su ribari upecali prije nego što su upecali natjecateljice. I evo, već su blizu obale, treba iznijeti te kašete s ribom, staviti ih na pult, da bi, odnosno na stol, da bi ih po
počeli puniti kašete. Kad je kašeta puna riba na stolu, sa suprotne strane može krenuti prva natjecateljica sa, koliko si rekao, Rene, 10 kašeta. Ovdje su djevojke i za Turanj i za Biograd. U ovom prvom nošenju su djevojke. Stavili smo dvije ribe u vrh gornjih kašeta i nosimo prema startnoj poziciji. Vidiš kako oni to brzo rade. Bravo, bravo, to je ravnoteža. Evo ga, dodali smo još jednu. Jo! Brzo mora skupiti kašete. Šest kašeta, pala je prva psovka, nismo ju čuli. Ajmo, Turanj, malo podrške. Ja sam je čuo, bila je oštija. Oštrija je bila. Pa i navijači dama je malo oštrija. Navijači Turnja, molimo da bodrite svoju ekipu. Ajmo, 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 malička. Još malo, još malo. Ajde, karatistica. Evo ga, počeli su i dečki trčati. A primijetite ovo, što više kašeta, to više i natjecatelj. Uvjerite se i sami. Evo ga na. To si na sebe usporedbe mislio, radi. Evo nam je sljedeći krug, imam blagi osjećaj da su natjecatelji iz Biograda u boljoj poziciji od Turnja. Vrlo to su gradovi koji su blizu bolje, jedan druga. To je veliko opterećenje, razumiješ? Je, je. Natjecatelji sasvim sigurno ne razmišljaju o tome, joj, ne smije mi pasti kašeta, ne smije mi pasti kašeta, ne smije mi pasti kašeta. Ne, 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 ne. Naravno, ne smijemo bradom dodirivati kašete. Ma nije, nije pravilo. Pa dobro, trebamo, pomožemo. Da. Odlično je, kako brzo trči ovaj mladić. Evo, čini mi se da su Biograđani na posljednjoj kašeti. Ja mislim da... Ajmo malo pljeska, dajmo, ajmo, gdje, gdje? Evo, ribe jedva ulaze, evo, visoke su kašete. Znaš što, Lavovski se bori tu, bez obzira na one kašete ajmo, koje su pali na početku, evo ga. Nema šta. I Biograd je završio. Turanj još zadnje dvije ribe. Turanj sasvim sigurno ima nekakve zaostale bodove. Evo ga, to je to. Kraj igre. Završili smo i ovu igru sa ribarskim kašetama, nažalost Turancima je ona jedna pala, ali Biograđani su odlično odigrali i to ovaj mladi i mali predstavnik. Najmanje inače, da. Jesi ti trčao isto? Jesam. Kako se zoveš? Ante. Ante moj, vidajte Ante, Ante naš, gdje ste, ajde. Ante moj lipi. Ante će vjerojatno potezati konopijom neki blagi predosjećaj. A vjerovatno, ako mi dadu u mistove ekipe, ovako ja sam slabiji malo pa. Slabiji si malo, dobro Ante, puno uspjeha i dalje. Idemo malo do ekipe Turnja. Evo vidite, na slow motionu gledamo pad. To je, evo, sad ćemo, nećemo je okriviti, ne, ne. To joj se slučajno dogodilo, pogledajmo i to djevojčici koja se zove... Kristina. Kristina, na Kristina nisi tužna, ali tako? Nisam, nisam. Više neće živjeti u Turnju, nema problema, ali ekipa je dobro odigrala, onako se zbrajao na kraju sekunde, vidjet ćemo kako ćete proći, može? Može. Ajde, držite se i dalje, ovo je bila ekipa Turnja, koja je bila nešto lošija od ekipe Biograda, ali od svojih izuspinjača dobili su, naravno, veliki pljesak. Pa pretpostavljam ovako s ove kašete, gledajući svježe ribe, da je Rene spreman uz Miroslava za prve informacije. Spreman sam ovdje, nije oko Sokolovo, nego budući da smo na moru, oko Galebovo. Miro, reci nam kakav je rezultat. Pa evo, Turanj je ostvario vrijeme 2.26, 20 sekundi kazne, ukupno je to 2.46. 2.46, 20 sekundi kazne za što? Jedno je bilo krivo spuštanje kašeta, a jedno je bilo krivi izlazak na krivoj poziciji ovdje na obali. A išli su na tuđe skale? Tako je, da. Dobro, da čujemo rezultat Biograda. Ekipa Biograda je ostvarila vrijeme 2.15 bez kazne. Ekipa Biograda, dakle, 2.15 bez kazne. Bio je to prvi krug igre ribarske kašete. Sada igraju Primošten i domaćin Pag. Primoštenci i Pažani su spremni za akciju, moramo samo pripremiti još i... Ajmo. I u moru je sve spremno, Miro, pripremiti molim te daj znak. Nije, nije spremno, moramo lijepo tamo na otok djevojke stići. Kako tako bi je, ti još pomogao? Do otoka trebamo polako doći. Vidjeli smo rezultate prošle igre i prve rezultate u sučeljavanju Turnja i Biograda. Za koji tren će djevojke doći do našeg otoka, a onda... A onda ćemo krenuti s igrom, no prije toga evo da jedan pozdrav gledateljima s druge strane na Paškoj rivi, ajde! Alo, di ste? Evo ih, mašu nam i preko puta. Nevjerojatno, gleda nas cijeli cijelcati otok. Pa je više od toga. Tako je, jesmo spremni, mahnite djevojke, jesmo. Miro, kada odlučite da je sve u redu, Miro kreni.
važno osvojiti bodove u ovoj igri jer znamo kako je stanje na ljestvici, ali Primošten se isto ne da, premda je visoko na ljestvici, najviše moguće. Žestoko se bore, evo ga, ali Pag je već vani, ribice su tek što nisu na stolu i mogu početi trčati na djecatelji s kašetama. Prave ovacije za ekipu Paga, koji je u blagoj prednosti na početku ovog drugog kruga ribarskih kašeta. Brza, mlada djevojka, sitna, ali kako se kaže, dinamitna. A i Primošten stiže na svoju poziciju. Opšte su to kačice, zna ne? Ne. Pa možemo opet usporediti sa mnom. Opa! Jesu, ja joj ne bi stigla. Dobre su, dobre. Odlično je što u svakoj od ovih igara sudjeluje i djevojke. Ravno pravno sa dječkima. Opasno se nagnule su se kašete Paga, treba to malo popraviti ako se hoće doći. Ajmo pašati malo, dajte, ajte! Evo, idu, idu. Ovo će biti napeto do samoga kraja. Primoštenci su odlični, ali Pažani ne zaostaju. I sada Pažani, opa, blizu je. Što, ljudi moji, kako je to navijanje. I Pak kreće u posljednju turu. Pak je nešto brži. Ajmo Primošten, ajmo Primošten. No, ne zaboravimo na kaznene bodove. Pak stiže prvi u svakom slučaju. Primoštenu se, nažalost, na posljednjoj kašeti srušila i pala riba na pod. I sad sve treba skupiti i završiti igru. Još vremena ima. Ajmo, ajmo. Sportski do kraja. Molim vas pljesak za natjecatelje Primoštena. Ja se nadam da je to sve bilo u vremenskom roku, da su stigli, evo, jel da? Evo, vrijeme je završilo. Dobro. Ovo je bilo žilavo. Mirko, pa pričaj s natjecateljima, molim te. Evo ga, doći ću do natjecatelja Paga, koji se zove... Ante. Ha, isto je Ante. Ante, Ante je preokrenuo rezultat. Vodili su Primoštenci. Ante, ti si potrčao ko munja, nevjerojatno. Pa nisam samo ja i moja prekrasna ekipa ovdje i ovi prekrasni navijači što nas bodre nas čuje! Kad su se raspale kašete ekipi Primoštena. Jao, šteta, šteta za Primoštence, ali evo zato, čuj, neko izgubi, a neko dobije. Jesi ti trčala? Jesam, druga. Druga, da, to je onda bila kad su oni stekli veću prednost. A malo, ali ono... Nije, šalim se, šalim se. Odlični ste bili, Pažani, Primoštencima, da ih malo, da damo i njima postreka, da ne budu tužni. Dajte im još jedan lijepi pljesak, navijači Primoštena. Nije strašno. Ma nije strašno. Ovo je tek druga igra, još imamo igra koliko hoćete da promijenimo rezultat. Dječki, vi ste mi zanimljivi, Primoštenci muški, imate svi slične frizure. A to je zbog žena, dignu na tlak, onda ispada koza. Tako je, tako je. A idemo mi do suca. Ja, Mirko, najbolje znamo. Idemo mi do našeg Mire. Miro, kakva je situacija? Pa evo, Pag je ostvario vrijeme od 2.08. Međutim... Primošten 2.40 uz 15 sekundi kazne, znači ukupno 2.55. Trebamo li reći zašto kazna? Pa kazna je zbog pomaganja natjecateljice prilikom slaganja kašeta. Koje su se raspale u zadnji čas. Bio ovo drugi krug ribarskih kašeta, stoga možemo pogledati i konačni rezultat, odnosno tablicu, nakon ove igre. Dakle, u ovoj igri najviše je profitirao Pak, koji je osvojio 3 boda, zatim Biograd na moru 2 boda, Turanj 1 bod i Primošten 0 bodova. Sada ćemo vidjeti ukupan redoslijed. Ukupan redoslijed izgleda ovako. Čekamo sekundu. Pa nevjerovatno, ljudi, da vas čujemo. Pa sve gledam i ne vjerujem. Primošten 3 boda, Turanj 3 boda, Pak 3 boda i Biograd
na moru 3 boda. Pa je li to moguće? Boga mi, ovdje se gadno zakuhalo, a da čujem da li se zakuhalo i u kuhinji. Karmela? Lagano se krčka, sudeći po ovoj tablici sa po 3 boda, a miriši već ova janjetina u ovim cepter tanjurima, odnosno cepter loncima naših gostiju. Tibor, kako ide? Ide, još malo treba, pa je onda malo začiniti, pa će biti izvrsno, ja mislim. Dobro, kako je tebi? Još rekli smo da tamo rezuckamo malo pancetice. Jesi, sad distamo i onda još pes distati, dodajemo začini, vodu, vino i tako. Dobro, vratit ćemo se nešto malo kasnije da vidimo kako napreduju naši kuhari. Kako je rekao Rene, kuha se u našoj kuhinji, a zakuhalo se i na borilištu. Baš me zanima kojim su se receptom služili naši natjecatelji iz Turnja. Možda saznamo u sljedećem prilogu. Jugoistočno od Zadra iz Pašmanskog kanala smiješi nam se Turanj. Ovo mirno turističko mjesto bogate povijesti ime je dobilo po srednjovjekovnoj utvrdi. Čisto more, netaknuta priroda i veseli ljudi njegovo su najveće bogatstvo. A u čemu je tajna turanjskog duha, otkrio nam je Matko. Volim Turanj. Turanj ima ovdje malo dalje otok u obliku srca, zato jesmo toliko svi puni ljubavi, složnosti i složnoga duha. Jednostavno, ne čudi me što je Turanj pobjedio. Ruke u zrak za Turanj. Ruke u zrak za Turanj. Grupa mladih Turanjaca znakovitog imena Turanjska uspinjača krenula je u avanturu nazvanu Jadranske igre. Prva pobjeda ostvarena je u Svetom Filipu i Jakovu. Do vrha je ostalo još samo malo, a vrata Turanjske uspinjače otvorio nam je kapetan Ivan. Voli noćni život. Inače, uveć se penjem u konobu po pršut. Kapetan ekipe sam. Ime ekipe smo dali uspinjača zato što nas želja da jednog dana u svome mistu napravimo uspinjaču i da se provozamo svi skupa u njoj. Ostavi. Mene kao konobarici, kašeta ili tacina isto je, a u svaku situaciju se treba snaći. Snaga je naš glavni adut. Ja sam vatrogasac, a cilj nam je da ovu igračku zamijenimo s pravom. Ja sam mozak ekipe, skupila sam 8 članova, rasporedila sam snage, ali njih još nema. 10 minuta do početka, tu su pravila, ribarske kašete, konop, skakanje u vrećama, leteći vaterpolo. Ma nema veze, mi smo onako odlični. Ako se pitate hoće li uspinjača stići do svojega cilja, evo vam odgovora. Uspinjaču! Kovika! Ivane moj, jako ste odlučni da dobijete ovo vatrogasno vozilo. Svakako, da. Zato smo i došli tu. Naravno, hoćeš li nam predstaviti ove sjajne mladiće i djevojke koji nastupaju za Turanj? Može. Ovo je Goran, Nikolina, Dario, Božidar, Kristina, Carmen, Neno, Marko i Antonija. Vi se činite jako dobro uvježbani, a ne znam jesu li vam dobro uvježbani vaši navijači. Kako idemo? Ruke u zrak! Ništa nije povuci potegni kad su Turanjci u pitanju. Povuci potegni kod Mirka i Renea. Hoćeš mi dolija? Nećeš. Lipi moj, to ti je igra koja je popularna u ovim krajevima, ako nisi znao. Hvala ti, Mirko. Pa znam, pa brojni gosti iz Slovenije dolaze ovo igrati upravo u Hrvatsku zbog toga što u vlastitom primorju nisu mogućnosti dovoljno rastegnuti konop. No, dobro. U svakom slučaju, bitne su predispozicije za ovo, psihofizička sprema i ono što je najbitnije, izabrati slabijeg protivnika. Što sam ja i učinio, naravno. Je. Vrlo još jedna važna stvar, bilo bi jako uputno vući konop unazad. Nevjerojatno, ali istinito, a pravila su nešto drugačija nego u ostalim igrama. Naime, ovdje ćemo igrati u dva puta, sada i negdje na kraju emisije. Ekipe koje će pobijediti u prvim potezanjima igraće u velikom finalu za ovu igru na kraju emisije, dakle da bi dobili bodove za ovu igru, a one koji će izgubiti u prvim potezanjima borit će se za treće i četvrto mjesto. A prema unaprijed zadanom ključu, prvi će se boriti prvoplasirana i četvrtoplasirana ekipa. Sjajno. A kako su svi jednaki, sada ćemo pitati našeg Miru da
nam objasni ko je tu prvoplasirani, ko četvrtoplasirani. Pa evo, prvoplasirana ekipa Primoštena zbog rezultata u četvrt završnici. Dakle, bili su bolji u četvrt završnici. Igra se, strane... dame gospodo, na dvije dobivene, dakle, maksimalno tri partije, a najmanje dvije partije. Tako je, po tom žrebu smo odlučili, s ove strane ekipa Primoštena, ekipa koja je očigledno dovela jednog igrača koji je trebao se zapravo voziti u čamcu, ali nije mogao nekako. Kuka je čamac, probao sam. Evo, probao sam, dobro, dobro, dobro. S druge strane, ekipa Biograda! I to na moru! Ajde, sjajno! Idemo, ljudi, ko nam se povlači na dvije dobivene. Miro! Vrlo važan dio Jadranskih igara. Vrlo je bitno tko će ući u finale. Podsjetimo još jednom da igra Konopa donosi duple bodove. Da, da, dvostruko je bodove, pobjednik dobija šest. U finale igre Konopa, poteže se na dvije dobivene, sve je spremno. Malo popusti ekipa Biograda. Biograd popusti. Zastavica mora točno u centar. Evo tu imamo i upute. Vuci! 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 Ajmo, Ante! Ante! Drago! Ajmo! Bolac vuci! I Primošten vodi 1-0. Čuli ste, Emila? Vuci! Vuci su oko nas negdje. Mirko? Ja se bojim. Dobro je, dobro je. To je tek prva. Još imamo jedno potezanje. Rekli smo, igra se na dvije dobivene. Dečki, trebali bi jače potegnut da pobjedite. To ste svjesni, valjda. Da, potrudit ćemo se sad bolje. Ajmo, Biograd, da čujemo navijače Biograda! Prosti, pa nema ljudima šafta taktiku. Kad se počeo im pomagati da treba jače potegnut. Ja se ispričavam. Mislim, taktiku odmodeš, ne? Ne, ali rekli su da su znali to. Aha, da su znali, dobro. Da, nisam ništa prekršio. Evo, mijenjamo taktiku. Naš najjači igrač Ante odlazi na kraj. Kako? A, Drago, Drago. Ne znam zašto ga zovu Ante ako ste Drago. Ok, i Drago se vraća nazad, glavni adut ekipe Primoštena, za sada 1-0 za Primoštence. Uzmite svoj konop, ili u prijevodu, kako bi se u Primoštenu reklo, špagu. Da su svi Primoštenci špagu. U tenisicama, odnosno patikama, a svi Biograđani bosi, odnosno jedan u čarapama. Ima li to kakve veze, ili je strana, ili navijači? Sad ćemo vidjeti, sad ćemo vidjeti. Ajmo navijači, di smo malo, ajde, ajde, ajde. Ajmo, ko tu Biogradski navijači, dajte svojima dodatnu snagu. Budite osmi igrač. I kreće. Evo, Biograd vuče! Bravo, Biograd! Ide, Biograd! Lutnica! Ide! Ne ide! Ne ide, ide! Mladi dečki, lakši dečki! Ne, nema te ovdje! Ali, Drago! Drago se navale, pogledajte Dragu, molim vas! I Primošte! Drago se u potpunosti unio sa svih stola. Bome ste dali sve od sebe, ali se isplatilo. Bilo je malo stvarno, kako sam rekla, povuci, potegni, ali svaka čast. Borba je borba. To je zato što smo mi nekad u Dugopolju vježbali potezanje konopa. Sad je vrijeme... Smo pobjedili zajedno. Smo pobjedili nas dvoje zajedno. E, to ćemo poslije. Poslije ćemo mi u finalu. Vrijeme je da promijenimo ekipe, vi se možete odmoriti. Evo da vidimo Pag. Pag se već prima svoje strane konopa. A ovdje će nam doći i Turanj. Sve više gledatelja ovdje u Pagu. Čujete da se Primoštenci vesele, slave. Ova pobjeda je itekako im vrijedna. Jer znamo da u konopu dobivate duplo više bodova nego i u jednoj drugoj igri na Jadranskim igrama. Mirko je već kod novih ekipa. Ekipe su ovdje, u zelenim dresovima naravno domaćin Pag, u crvenim Turanjci. Pregovaralo se o stranama. O stranama. Čini se da više vole ovu stranu na kojoj ti stojiš. Nekako mi čini da im je ta draža. Da, Primoštena to izgleda nije bilo. Nije, evo gledaj, sad ćemo vidjeti malo i ove... igrače iz Paga, ne biste vjerovali i Pag ima svog Dragu za povlačenje. Gospodine Drago, vi ste Biserko. Jesam, Biserko sam. Pazite, Biserko, glavni adut za povlačenje! Čime se bavite, ste mesar? Nisam, čuvar plaže u zimskom periodu. Čuvar plaže u zimskom, to sam si mislio. Ekipa Turnja je također ovdje, nemate nikakvog asa u rukavu. Imamo dva asa. Tu su nazad. Tu su nazad, najizgled lakši, ali pogledajmo sada ovu bitku. Dobro, crveni dresovi, majice, Turanj, Jadranske igre, zelene majice, domaćin Pag. Gdje smo navijači jedni i drugi, uspinjače, turanjske, ajde malo. Ovdje je prisutna i tehnika vezivanja oko struka. Da čujemo navijače Turnja.
Zastavica je na sredini. Popusti pak. Sve je spremno. Počinje potezanje konopa između grada domaćina Paga i Turnja, odnosno Turanjski uspinače. I brzinski, brzinski. Kratko je ovo trajalo. Pisarko sa smješkom na licu, kao znao sam to. Steri i... Ma šte to meni? Vrlo je bitno ući u finale potezanja konopa. To može biti odlučujuće. Ja čak mislim da je jako bitno pobijediti u ovoj igri. Mi se slažem? Čak se i slaži. Dobro, odlično. Promijenit ćemo strane. Idemo vidjeti jesu li možda Turanjci spremni za preokret u ovoj igri. Imam neki prodesećaj da će biti ili 2-0 ili 1-1. Mirko, reci svoja dva rezultata. Ja bi se složio s tobom ovoga puta, moram priznati. Previše se slažemo danas. Da. Navijači su na nogama, a ne biste vjerovali, i natjecatelji su na nogama. Navijači Paga naravno imaju malo jaču podršku. Još malo. 1-0 vodi Pag. Popusti pak. Turanj poludi da bude što zanimljivije. Ja sve spremno. Je. Pusti pak. Čekaj, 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 nismo pusti. Počeli. Nismo počeli, nije zastavica na sredini. Ja se. Ajde. Ajmo! Idemo! Vuci! I opet brzinski pak je ovo izveo. 2-0. Kako mlakoćom, ljudi moji. Pisarko je apsolutno zvijezda večeri. Pisarka ćemo na kraju nositi na leđima. Pisarko, da li ste imali neki predosjećaj? Imamo Nostradamusa u našem timu. A vi ste Nostradamus. Sudjelujete li u još kojoj igri? Ne smijemo se umarati, čuvamo se za finale. Sretno! Koliko ja ovako mogu vidjeti, nije bilo nekih većih problema sa ovim povlačenjem, sve je bilo regularno, je li tako Miro? Sve je regularno, sve čisto. Onda možemo reći ko nam u sljedećem krugu pred sam kraj ovog našeg natjecanja se bori za treću i četvrtu poziciju, a ko će se boriti za prvo mjesto? Evo, Biograd na moru i Turanj se bore za treće mjesto, a za u finalu se Primošten i Pag. Znači, Primošten i Pag bore se za prvo mjesto u igri potezanje konopa. A, ovdje malo još gledamo. Jednom vidjeli nevjerojatnu lakoću pobjeđivanja. Ovo je bila zvano lakoća pobjeđivanja. Biograd će se boriti za treće mjesto u ovoj igri, ili tako? Ali to će biti vrijednih dva boda. Želimo naravno i ekipi iz Biograda da osvoje što više bodova, pa naravno i da pobjede, pa kod njih će biti i finale. Kako je to izgledalo kad su se pripremali za ovo natjecanje, pogledat ćemo u sljedećih 2,5 minute. Zalutate li 30 km južno od Zadra, nemojte se previše misliti. Jer nije se mislio ni hrvatsko-ugarski kralj Koloman, koji je 1102. okrunjen upravo ovdje, u Biogradu na moru. Nekada sjedište hrvatske krune i biskupije, danas je turistička meka sjeverne Dalmacije, koja odiše zabavom i sportom. Mi smo bili preteče u Biogradu ovdje sportskog turizma, tek kasnije se shvatilo koliko je to interesantno, koliko se ljudi može privući i ponovo dovesti u Biograd i šire preko tih jadranskih susreta. Rukometna ekipa Kraljevskog grada dvoranu je zamijenila morem. U borbi za jadranski zlatni gol, osmjero je članova srčano igralo do posljednjeg daha. Ekipi usklađenoj poput Krakova hobotnice, polufinale je došlo kao točka na i. Ja sam kapetan ekipe Biograda, Biogradske hobotnice, koja želi sa svojih 8 krakova stići do finala. Finale se održava u našem gradu, a naša hobotnica želi pokoriti sve. Mi spasioci nikad nemamo vremena za trening. Komadi, muški i ženski, pazite se, stižu biogradski galebovi, Fernando i Alejandro. Prijavila sam se na jadranski vjetar da bih mogla ovaj nesreći posao i ovaj pauk zamijeniti vatrogasnim vozilom. Navijat ćemo zdušno, srdačno i jedinstveno, kao i obično. Kad je pitanje barem sporta, Biograd je uvijek kao jedan. Biogradska hobotnica ima samo jednu poruku. Vidimo se 4.9. u Biogradu. Bilo to kako su se pripremali igrači Biograda, a ovo su njihovi navijači. Dajte malo pljeska, ajmo, ajmo, hola, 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 ima!
ima ih, ima ih! Nemojte biti nesretni, sva što se da dogoditi još do kraja. Jesi ti iz Biograda? Ne. Dobro, zatiš ti si navijačica Biograda? Da. Odlično, je li iko iz Biograda? Ko? Nema nijednog, ali nema veze. Jesu navijači Biograda, zaplješćemo njima. Zaplješćemo i Alejandru i Fernandu koji su se nasmijeli malo, inače su bili loše volje zbog nekih igara prije. Ali bit će sve bolje, ja se nadam i za njih i za ostale ekipe. Bit će napeto do samog kraja i u igrama, ali i u kuhinji. Karmeličanka. Bome, napeto je napeto. Evo, malo ćemo zaviriti ovdje u lonac domaćih. Odlično to miriše, da vidimo kako mađarski. Mi bolje miriši mađarska strana, možda zbog začina, ne znam. Procijenit ćemo, evo ga, procijenit ćemo kako će to ispasti na kraju. No, sad smo uveli još jednu disciplinu u ovo natjecanje. Nije dovoljno samo skuhati tradicionalno paško jelo, nego trebamo malo popričati i onom o čemu je Pag poznat, dakle o paškom siru. Otkud nam je ovaj sir? Sirana Pag, najstarija sirana na otoku Pagu. Ne samo da je sasvim poseban, fenomenalan paški sir, nego ga treba znati i narezati. Tako je, kod paškog sira je poželjno da kad ga režemo, da ga narežemo na kockice, protiče ili trokutiče debljine 1 cm, jer tek tada možete osjetiti onu pravu toplinu i ukus koju vam daje paški sir. Pokazat ćemo našim natjecateljima kako izrezati ovaj sir. Evo, Tibor i Peter će sad gledati kako, Peter, kako narezati sir. A vjerujem da Jure i Toni isto prate. Mada ja mislim da je to vama već onak normalno, ha? Naravno, naravno. Vidjet ćemo kako to ide, ali dobro je lijepo da naše goste iz Mađarske, evo, naučimo kako se reže paški sir. Znači, centimetar debelo mora biti, jer se malo i raspada ako ćemo tanje. Tako je, paški sir inače je pikantnog okusa i baš radi svoje strukture, zrnaste strukture, potrebno ga je rezati na ove debljinu od 1 cm, zato što se raspada i zato što tokom jedenja on se u ustima topi. Hoću ja rezati i pričat. Teško raditi s to vremeno. Evo ga, na kocki ćemo narezat, poslije ćemo vidjeti kako će i poslužiti naši natjecatelji ovaj paški sir. Uz taj sir bi dobro leglo neko vino. Da, sigurno, jedna graša vina. Eto ga, mi ćemo pustiti dakle sada natjecatelje da se okušaju i u ovoj disciplini. Naravno da nije samo problem narezati, odnosno treba znati narezati sir, još ga je teže i napraviti. To sasvim dobro i sjajno rade vrijedne ruke otoka Paga, upravo o njima i o još ponekim vrijednim rukama našega kraja u sljedećem prilogu. Svi znamo što su to ruke, ali uz epitet vrijedne, one mijenjaju svoje značenje. Stoljećima te vrijedne ruke naših starih stvaraju tradicionalne hrvatske proizvode. Njihovu kvalitetu i važnost prepoznali su Ministarstvo gospodarstva, rada i poduzetništva, Hrvatska gospodarska komora i Hrvatska obrtnička komora. Prošle su godine pokrenuli projekt Vrijedne ruke, usmjeren na promociju tradicijskih proizvoda, obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava te malog poduzetništva. Vrijedne ruke svi su ovi marljivi ljudi koji prkose, buri i škrtoj zemlji, te trudom i znanjem prenose tajnu svog zanata na nove naraštaje. Neki izvorni hrvatski proizvodi postali su svjetski putnici. Poznati odjevni predmeti iz škrinjice Petrinih pletilja predstavljeni su i u dalekom Japanu. Udruga crpi iz narodne baštine, dakle iz narodnih rukotvorina, ovo što mi danas radimo, a to su prelijepe, nosive, dizajnerske stvari, ali na sebi imaju sekvencu sa naše narodne baštine. Rukotvorina je izuzetno na cijeni i nikad ruku ne može zamijeniti stroj. Radili ste nešto unikatno, a ideju ste dobili iz svoje tradicijske baštine. Vrijedne ruke naših obrtnika prate sva događanja u kojima se promiče tradicionalni hrvatski proizvod. Donedavno su bile dio akcije Kupujmo Hrvatsko, a ovog ljeta ponosno putuju Jadranom zajedno s vašim i našim jadranskim igrama. Mnogi su izvorni proizvodi pod zaštitom UNESCO, kao što je paška čipka. A koliko je čipka važna za ovaj kraj, zna iskusna čipkarica Fani. Imali smo 3 žene koje su bile kompravijende, koje su hodile po gradovima, uzeli bi našu čipkicu i po gradovima bi oni išli prodavati. Onda kad bi one prodali, onda bi nam i dobile noše. A naša čipka obašla sve dvorove. Značila je čipka puno i bi nas i nahranila. Jer od čipke smo živjeli. Ovakvu čipku niki ne radi, samo mi. A mi je sijemo već 1 milijardu godina, mi sijemo tu pašku čipku. Uz čipku i pašku janjetinu, Pag je poznat i po siru, koji se od davnina proizvodi u ovom kraju.
Tajna njegove kvalitete leži u vrijednim rukama obiteljske proizvodnje. Pa uz sve ostalo, paški sir je simbol, ne samo simbol, nego i prehranio stanovništvo otoka Paga i proizvodi se već stoljećima i kao takav je jedinstveni proizvod i možete ga naći na svim tržištima. Sir se izvozi ne samo u Ameriku, nego i u Europsku uniju i ostale zemlje, a želim naglasiti da je to obiteljski posao i da se prenosi sa koljena na koljeno. Iz lijepoga paškog kraja, veliki pozdrav od vrijednih ruku koje vas očekuju na našem sljedećem odredištu, u Crikvenici. Vrijedni smo i mi na Jadranskim igrama i ne gubimo vrijeme. Idemo odmah do Magaraca. Ne, nisam tako mislila. Slijedi igra Utrka Magaraca. Na kojoj nam neće zamjeriti ni jedno društvo za zaštitu životinja, jer magarci nisu pravi. Jesi to sigurno? Sigurno sam 100%. Drugi iz ekipe uspjeli nagovoriti da baš na njima jaši. S mrkvicom ili s batinom, nema ti trećega. A vidi nogice kao u košute, prgave i dlakave. Moramo malo objasniti, znaš, pravila ove igre. Dakle, u našim magarcima dva su natjecatelja, po tome će reći da su oba magarca muškoga spola. Njima na leđima sjedi natjecateljica. Magarac ne vidi. On ima povezane oči, dakle nema pojma kud ide, zato ima navigacijski sistem na leđima, odnosno damu koja mu govori lijevo, desno, naprijed, nazad. Kad magarci stignu do čunja, moraju napraviti puni krug oko njega, nije bitno s koje strane, dakle može s lijeve, može iz desne strane, te nastaviti trku do stola s mrkvom. Kad dođu do stola s mrkvom, natjecateljica silazi sa maskiranog magarca, te ga vikanjem navodi da njuškom dotakne mrkvu. Kad se to dogodi, svuda daje znak da je sve u redu, te natjecateljica uzima mrkvu i gura mrkvu u usta magarcu. E sad može hodati kraj magarca, ne mora više jašiti na njemu i opet kad dođu do čunja, opet isti okret, mora s bilo koje strane i naravno moraju preći ovu startno ciljnu liniju i igra onda završena. Još samo da smo bili vrlo jasni. Da li je sve spremno za početak? Kako ste? Spremno. Evo magarci pričaju. Spremno. Spremno, spremno, kažu magarci, možda samo još Miro treba nešto. Ne, možda još da samo kažemo da su prvi na startnoj poziciji magarac iz Primoština i magarac iz Biograda. Da čujemo navijače, da čujemo Miru. Utrka magaraca je krenula. Vaši voditelji imaju sjajan pogled. Odabrali su isti krug, dakle s desna na lijevo. Ravno, ravno, guraju se magarci, opala! Opa, pazite, pazite! U publiku! Došlo je do male nesreće. Fantastična ekipa Primoštena. Ravno, dati neko! Evo ga, mrkva je u ustima i sad možeš trčat pored magarca i govorit mu kud ide. Ekipa Biograda je ponovo kod čunja. Slušamo upute. Pregazi će terene magarac, bježmo od magaraca! Ne tu! Biograd prolazi kroz cilju ravninu, tu! To je bio Primošten, znaš? Primošten! Točno. A Biograd nam se još traži? Naprijed! Op, ne! Na trak! Nadam, Leo! Naprijed! Dobre! Ostala si bez glasa, priznaš? Da. Da čujemo prva razmišljenja. Idemo čuti Primošten! Kako je bilo? Dobro. Dobro je bilo. Kako je bilo da čujemo magarcu? Vrhunski. Vi ćete uvijek hodati po Primoštenu u magarcu. Ponosan sam što sam tovar. Ponosan ste što ste tovar. Obećala sam da ću reći, možda nisu najbolji, premda se to po bodovima ne bi rekla, ali su najzgodnije ekipama. Je li to moguće? Nadam se. Čućemo sad što kažu Biograđani. Sad ćemo čuti, ali da li si primijetila da nas bakljama prate i sa ribarskih brodova, Karmela? Vidim, da ćemo, da, zgodno, da, reci, da li si kad u svom životu naletila na magarca? Jesam. Pravog? Pravo. Evo, čuo sam to da svaka djevojka u svom životu naleti barem jednom na magarca. Što reći za tvoju ekipu? Kakvi ste bili? Odlično. Mogle bolje, ali dobro. A di je zapelo? Je li stvar u tebi ili stvar u magarcu? Magarcu. Možemo čuti magarce malo? Ti si magarac naprijed ili od traga bio? Glava. Glava? Znači, glava magarca. Da li si dobivao dobre upute? Pa, jednim dijelom, ja sam, malo smo zalutali, ali na kraju je dobro sebe završio. Dobro, niko se na nikog ne ljuti, to je najbitnije. Karmela, da li si kod sudca? Točno tako, bravo. Ja sam se lijepo došetala do sudca, na ničijim leđima i da čujemo mi sad kako je to prošlo.
Evo, Biograd 0.53 bez kazne, a Primošten 0.42 uz 10 sekundi kazne, to je 0.52 sekunde. Zašto su kažnjeni? Pa kažnjeni su zato što je natjecateljica pomakla mrkvu prije nego što je magarac dotaknuo ustima. Aha, dakle, pravila pazimo, moramo ih dobro poštovati, zato ona postoje. Dakle, možemo konstatirati da je jednu sekundu bolja Primošten ekipa bolji, Primoštena. Tako je. I već na startnoj poziciji namještaju druge dvije ekipe u sljedećem okršaju. Vidjet ćete ekipu Turnja i ekipu Paga. Već je buka na paškoj tribini, a bome ni Turanjci ne zaostaju. Možemo li malo popričati? Nisam sigurna koliko u ovoj igri pomaže buka, jer magarci moraju čuti naputke. Čuće naputke. Ima li kakvih pitanja? Da, da li se ja mogu skinut prije nego on takne mrkvu? Možeš, ali kako se misliš skinut? Pa... Misliš si s magarca? Aha. Na brzinu. Dobro, reci mi, po kojem principu ste se dogovarali ko će biti magarac, to me zanima isto. Onaj ki je stvarno najveći tovar u ekipi, to su dva ovde. Ja se nadam da on to ne čuje, jer ako te čuje, neće dobro završiti. Ovdje je sve spremno, povezi su preko očiju. Šta je s guzom, magarca? Turnja sve u redu? Pogledajte, njega ima zube, vidite ga. Zdeno, kako startamo? Evo i natjecateljice se penju, a poslije će se skidat, kažu. Jesmo spremni? Biće ovo zanimljiva igra. Idemo, još čekamo znak zvižaljke. Ekipa Turenske uspiljače. Idemo! I ekipa Paške Podlanice, krenuli su oštro, ravno u čun. Opa, a zatim oko njega. Čunja treba. U, sudar magaraca! Ko jači taj kvači vrijedi. To je vjekovni sudar magaraca. Obično su dva ovna na brvnu, a ne dva mapa. Pasi, skoro za malo more. Malo je falilo da evo, ekipa Turnja završi u moru. Ajmo, mrkva, bježmo. Ide Pag, sad ga treba samo provesti oko čunja. Vrati se, vi ćemo natjecateljica. Ne, nije dobro. Pag je malo fulao. Ali još uvijek su u vodstvu. Grad domaćin, pazite kamermani. Ovo je divlji magarac. Divlji magarac, foto finish. Ne, krivo, ima, prije će ući crveni. I ipak je Turan završio prije. Turan je prije ušao na kraju. Ovo je pravi foto finish, dame i gospodo, u samom... Ne treba se svađati, ne treba galamiti, ne treba se ljutiti. Dečki moji iz Paga, što je bilo? Ne znam, izgubili smo se negdje na poputa. Aj, uzmi. Malo ste išli lijevo, desno, ali dobro, glavno je da ste došli gdje ste trebali doći. Je li bilo naporno? Nije. Nije, znači možete još jednom ovako to napraviti. Možemo, ne. Samo ravno, ne? Onako kako treba, ne ovo lijevo desno, pa u publiku, pa u more malo. A nismo išli u more, ali skoro. Niste vi, ali malo je falilo. Evo, vidjet ćemo. Nije svima tako lako. Nije lako, uopće nije lako, a mislim da neće biti lako ni sucima. Bilo je tu puno svega, ispadanja mrkvi, promašaja čunjeva. Ima li svađe nekakve tu? Nema, sve u redu. Ti si bio glava, je li bilo sve u redu? Je, dobro. Bili ste brzi i izgleda da ste u foto finišu nešto zeznuli. A ne znam, to je kondukter fula nešto. Kondukter, što kažeš? A greška, šta ćemo? A greška, sitnica. Reci mi, kakav je osjećaj biti od traga? Uvijek pričam s glavom magarca. Interesantan, ne? Gdje držiš glavu, to me zanima. Ima li zraka? Ima zraka, ali držim glavu njemu na guzici. Baš na guzici, baš zanimljivo. Vrlo zanimljivo. Kako pitanje, takav odgovor. Imamo li kakve rezultate? Evo, rezultati, koliko ja vidim, se zbrajaju. Ja to sam tu kraj Mire. Bilo je stvarno dosta stvari ovdje za gledati, ne samo trčanje koje je bilo iznimno uzbudljivo. Zato molim još jedan veliki pljesak za ove natjecatelje magarce naše, jer je bilo stvarno napeto. Pogledajte ovo, svega je bilo i u suca se zaletavalo. Pogledajte, ovo je nevjerojatno, bilo stvarno napeta borba oko čunja. Dobro da niko nije u moru završio. Ili imamo rezultate? Imamo, da. Rezultate, dobro, samo da još pogledamo malo ove najzanimljivije dijelove, dok se Paški magarac gubio po otoku Pagu, a da vidimo kakvi su rezultati ove zanimljive igre. Miro? Pa evo, Pag 0.54 uz 20 sekundi kazne, to je minuta 14. A Turanj 0.50 uz 30 sekundi kazne, minuta 20. Dobro, onda smo i dobili zapravo rezultate ove igre, jel' tako? Ja sam siguran da su nam igrači koji su se natjecali u ovoj igri magaraca jako žedni. Zato i za njih imamo studenu vodu za osvježenje. A evo je osvježenje za Primoštenjce koji su dobili 3 boda. Biograd na moru, 2 boda.
Pažani jedan bok, bod i Turanj bez bodova. Au, Turanj, stvarno, bez bodova su ostali Turanjci u ovoj igri. Što će nam reći kada sve to zbrojimo? Da je situacija sljedeća na našoj tablici. Što se tiče igara koje smo imali do sada, imali smo tri igre do sada. Evo ga, kaže ovako, Primošten prvi sa 6 bodova, Biograd na moru drugi sa 5, Pak treći s 4, Turanj četvrti s 3. Ništa još nije gotovo, još imamo dvije igre, svašta se tu još može preokrenuti. Sve u svemu, napeto će biti do zadnjeg trenutka, a napeto i veselo je među ekipom Paga gdje se nalazi René. René! Ja se kod ekipe Paga još uvijek ne klonule duhom, imate velike šanse, na trećem ste mjestu, a o vama jedinima nismo saznali nešto više. Vaš put do uspjeha od Paga do Paga. Između otoka Raba, Oliba i Vira ponosno se ističe polugoli ljepotan, otok Pag. Njegov kamenit pejzaž često se uspoređuje s mjesečevom površinom. Neodoljivi mirisi aromatičnog bilja pravi su mamac svima. A da je Pag otok različitosti i brendova, najbolje znaju Pažani. Pag je poznat po čipki, siru, janjetini. Otok je jedinstven i po još nečemu. Kažu da naša sol jedna je od najboljih na Mediteranu. Kamene ulice starog grada pune su tajni, a jedna je ipak otkrivena. Jadranske igre stigle su u Pag. Jadranske igre koje su se održavale i prije nekoliko desetaka godina i koje su vrlo interesantne jer povezuju jadranska mjesta u smislu takmičenja. Okupila se četa srčanih boraca imenom Paške podlanice, koje je u napetim borbama pomela konkurenciju. Njihova bi pobjeda bila teško ostvariva bez potpore neustrašivog kapetana. Vjerovatno i nekima sam sa strane malo smišan. Ja se unesem, nekad i puknem, ono, prošvićen i ne znam, takav mi je odnos prema tim igrama i ne mogu se promijeniti, ne. Svi su posebni, baš kao i njihov grad. Ribar sam, živim od mora, hvatam ribe, živim od riba, a ako ne hvatam ribe, onda hvatam ribe po kraju. To sam ja. Ja sam čovjek zvan Sidro. Legenda kaže da snaga leži u kosi Samsonovoj, a moja je u paškoj janjetini i paškom siru. Jesam ti reka, ne pucaj glavom, nego rukavci ti provasa! Ma kako si? Ma provasa, ne, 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 daj! Ja treniram tekvando, a ovako ja rješavam problemu ekipu. Uz podršku i pjesmu Klape sol, Paške podlanice idu po pobjedu. Ubi sreću, ubi utiču, svi dani oslave, ono starih špeta, slili se u bilu, boju voli špeta. A ja sam eto među veselim navijačima domaćina, među navijačima Paga. Ovdje je jedna mama koja ima dva natjecatelja u ekipi. Što im poručujete? Da se drže i da pobjede do svoje kola. Još uvijek imaju šanse, niste klonuli duhom, da vas čujemo još jedan put. Hvala vam lijepo mama, imate krasne momke. Imamo tu i ove najmlađe, da čujemo tvoju poruku. Nek se drži i nek pobjedi na natjecanju. Ajde, probat ću to zapamtit pa ću im dolje prenijet. Čuvajte se i držite se na natjecanju. A ja sam kod kapetanice Paga, ona se zove... Iva. Iva i odabrana se po principu ljepote, pameti ili jačine. Slučajno. Dakle, po metodi slučajnosti. Ljudi, držite se, malo ste klonuli ipak, jeste? Da. Nikada! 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 Drž se Paga, mi idemo dalje. Kuda drugdje nego u kužinu. Mirko! Mojim! Aha, što? Nema priča s punim ustima, molim te. Vi sada, ja sam izašao kasnije, došao reći. Evo me u kuhinji, narezali smo sir na najbolji mogući način. Tu sam... Upomijem u grten. Tu sam među našim mađarskim gostima koji rade, rekli smo, janjeći. Janjeći, to je na mađarskom jeziku baranj rogu. Baranj rogu, baranj rogu je to. Igem, dobar? Dobar. Dobar, dobar. Ajde malo otvorimo da vidimo kako izgleda. Evo, to je baranj rogu. Dodat ćemo malo graška. Oko, Podravkinog. Biži.
biš ti. I dobro bi išlo i malo kruha uz to, imamo i ovaj krasan kruh Julija Mlin koji nam daje, a dobro nam ide uz to i neko vino, jel da, Mišel, koje bi moglo vinček? Pa išla bi graševina, malo su nam se ovi gosti iz Mađarske oteli kontroli, već su oni načeli jednu butilju. Ide sad i druga. Mogli bi mi malo isto probati, tako da počnemo hodati ko magarci ovako zigzag. Mogli bi i momci naši tu splaga su pokušali, ali oni su ipak još maloljetni pa smo morali pripati. To jeste ih spriječio odmah u tome. Toni, kako ide kod vas? Dobro, dobro je, sve svoj redan. Koja je razlika, recimo, njihovog, on je malo crveniji i vašeg ovoga guloša? On je malo jače, mi malo slabije. A voliš ti malo šar, daj više? Voli. Ajde, samo napred, dečki, idemo Juriš u završetak, otvorit ćemo vino i vidjeti što ste nam to skuhali, ono pravo paški, a mi ćemo sada ipak morati odigrati još jednu igru. Ljudi moji, to nije opće igra, to je prava pravcata bitka, i to kakva, jadranska bitka. Svi su dječaci nekad željeli biti gusari, ovo je priča baš o tome. Evo imamo na otoku dva mladića, jedan je uzeo konop s otoka i došli su u barku i samo jedan smije veslati u toj barci da bi došao do neprijateljske tvrđave. Na neprijateljskoj tvrđavi prvo se ovaj prvi s konopom mora popesti na pola, zavezati konop koji će ovom drugom omogućiti da se popne skroz do vrha i skine neprijateljsku zastavu s neprijateljske tvrđave. Onda s tom zastavom sjedaju opet u barku, naravno samo jedan smije veslati i dolaze do kopna. Do kopna, na kopnu ih dočekuje njihova prekrasna natjecateljica, uzima zastavu i vješa zastavu na jarbol. Kad je zastava na vrhu, onda je igra gotova. Tu vam naravno ima još čitav niz otegotnih okolnosti, jedan šmrk, zgodne duge noge, prepone, slične stvari. Uostalom, pogledajte demonstraciju. Objašnjenja možda nije bilo sve jasno, onda je sada sasvim sve jasno. Prvi krug jadranske bitke, na bojištu su ekipe Biograda i ekipe Primoštena. Vjerujem da će se prava bitka voditi na tribinama, da čujemo navijače. Miro, da li je sve spremno? Miro, daj znak. I počela je jadranska bitka. I kako je počela? Pravom bitkom. Bitkom čamaca ovo izgleda, jer moraju ići kriš kraš, dakle svaki do susjedne tvrđave koju treba napasti. Podsjetimo i na četiri suca koji su cijelo vrijeme emisije u vodi. Tu su i podvodni snimatelji, ironioci. Podmornica! Ma sve! Sve imamo. Amfibije! Mislim da amfibija danas nije došla. Ne, ha? Nije došla danas. Evo ga, zakačili smo konop, Biogradu to dosta dobro ide, ne znam kako je. Oho, ide dobro i Primoštenu koji se već uspinje po zastavicu. Ovi šmrkovi baš ne pomažu, ali oni su baš zato tu da ne pomognu. Dođu kao hladan tuš, ako ništa drugo. Evo ga! Uf, vrlo nezgodan pad. Primošten je zastavicu uhvatio, kako nam ide Biogradu. Malo se muči sa skidanjem zastavice ekipa Biograda, ali imamo je! Ovo je bio upad u čamac. Upad svih vremena. Ima još dosta do kraja ove igre. Ajmo Biograd malo, ajde. Ajmo malo i navijači. Evo ga, Primošten je zakačio zastavicu i to je to. Bravo za Primošten, sad ćemo pozdraviti još i biogradsku ekipu koja će također objesiti zastavicu i... Odlično, fenomenalno. Kraj prvog kruga jadranske bitke. Diši. Zastava ipak nije dignuta biti... kao da je pala. Molim da to popratimo. Zastava se evo tek sada digla. Zastava Biograda. Znaš što, meni se čini ovo jako zahtjevna igra i sva sreća da su naši natjecatelji osigurani kod Jadranskog osiguranja, pa u slučaju nezgode sigurni smo.
To je vrlo zahtjevna igra, možda sam se ja lagano popeo, ali to ne znači da igra je jednostavna. Ja sam se došetao i do ovako lijepo kostimiranih igračica. Dvije su to igračice iz Biograda. To su kapetanica fregate i admiralica, jel tako? Kako se ti zoveš? Lea. Niste mi baš dobre volje. Ti? Morena. Ma nemojte biti loše volje. Šteta što niste brže tu malo zastavu digli gore, došli ste do ovdje, onda ste stali dizati, a zapravo mjeri se vrijeme od tri ekipe. No, što je bilo tu teško? Što si ti radila? Ti si samo nosila zastavu. Ja sam samo uzela zastavu što mi je član ekipe donio i trebala se da samo zagrađati. No, Lea, ti si imala šmrk u ruci, ti si članica dobrovoljnog vatrogasnog društva. Da. U slobodno vrijeme. Slobodno vrijeme, hvala Bogu, što drugo. Želimo Biogradu puno uspjeha, jer tu su nešto na tablici malo slabi, ali nadam se da će biti bolje u ovoj zadnjoj igri. Normalno će biti bolje. Ajde, nemojte biti loše volje. Biograđani, da vidimo kod Renea kakva je situacija, jel možda Miro već dobio rezultate? Mislim da smo spremni da čujemo rezultate, Miro, nakon prvog kruga. Primošten 1,22, a Biograd 1,31. Dakle, Primošten u laganom vodstvu nakon prvog kruga, međutim, spremne su nam i druge dvije igre, druge dvije ekipe. To je ekipa grada domaćina Paga i ekipa Turnja. Cure, imali neke nervoze? Vidim. Ajmo, Turanj, probudite se! Oči, čemu se radi? Ma nisam tužni. Niste ko? Uvijek optimistični. Jeste? Pa daj malo smijeha onda. Ajmo, poruka tvojim igračima. Samo brzo. O, pa nije dobra poruka baš. S kapetanicom sam danas puno pričao. Ona diše, duboko, koncentrira se. O, pa da, ali želim svojima igračima da budu što bolji. Imaš kakvu poruku za njih? To mogu, ja znam da oni to mogu. Treba je. Čuli ste, dečki? Nemojte biti pod velikim pritiskom sada. Svi očekuju od vas da vi to možete, zato ste i ovdje. Sve je spremno, kaže Miro. Miro, daj znak i počnemo sa drugim krugom Jadranske bitke. Konopi su tovareni u čamce i čamci kreću prema tvrđavama. Ja čujemo navijače Paga malo. Nekako mi se čine izjednačeni i Pažani i Turanci. Ajde, Turanci i vi, ajde. Kako? Konop smo zakačili, treba se popesti sada po tom konopu. Ja ne vidim kako stoji Turanj. Ne znam, smije li asistirati nema drugi igrač? Nema asistiranja. Smije, kaže Miro da smije. Po kojoj se penju do ovog našeg Jadranka i zastava je vrlo kliska. Jako joj. Brzo zastavu smo skinuli. Vrlo, vrlo neudobni. I otešavaju ovo će penjanje. Da, evo. Ne, ali strašnom brzinom su iz Paga naši natjecatelji skinuli zastavu. Ali evo i Turanj je uspio sada, čini mi se. I Pag već vesla prema obali. Po jednom potezu se radi samo. Ovo je prava bitka. Jedan potez, prava bitka. Ušla 16 tercu. Evo, pa četanice Paga. Stavlja zastavu, zastava se diže i... Ajmo, Turanj. Hvala mi, Turanj se reda. Brzo, Turanjci. Gleda se ukupni rezultat, ukupno vrijeme. Dakle, sve četiri ekipe. Evo ga. Zagorica je gore kraj. Jesi se znojio, Mirko? Ovo je bilo gadno. Ljudi, molim vas, odmah vidimo kakva je situacija ovdje. Ovdje su se dosta uspuhali igrači Paga. Dobro je. Mala. Evo, glavna zvijezda ovdje iz paške ekipe i kapetanica. Kako smo rekli? Iva. Iva, ti si rekla samo napred, oni to mogu i stvarno mogu. Mogu, ja vjerujem u njih. Jesi zadovoljna s ovim što su izvijek? Ma, prezadovoljna. Jedno su se popili preko ograde, bili su ispuhani, znači do kraja su se dali ovih. Dali su sve od sebe, ja vjerujem u njih, njihovu vrijednost i svaka im čas. Evo ima tu i suza, čini mi se, evo gle, svega to su Turanjci koji malo su nesretni zbog završetka. Ali dobro, tako je to u igri, idemo ih malo utješiti, daj Rene. Lagala si me, samo, jesi me lagala? Vidio sam kap u tvom oku. Kap u mom oku, a ne. Nema veze, čestitke i ekipi Turnja. A mi odlazimo
Dođi, dođi. Da vidim malo o, sa šmrkom, to sam ti ja radio, dobro sam to igrao. Dobro šmrcaš. Evo, sporeno vidimo kako to nije uopće jednostavno, to je Rene osnovno može posvjedočiti. Bio si odličan. Pa to je vrlo jednostavno. Zapravo da, pa to sam ja. 2-3 puta isto izvao. Možemo konstatirati da je Jadranska bitka bila prava bitka. Sa dosta sudara i okršaja, a da čujemo mi Mireka što vam kaže u cijelo ove priče. Pag, minuta 23, a Turanj, minuta 32 sekunde. Oho, oho! To je sve... Da je ekipa Paga bila bolja od ekipa Kutura. Nevjerojatno, ali to je sve Šegrt Knapić. Vrlo knap. Mislim da da. Vrlo knap, morat ćemo vidjeti sve te rezultate iz prvog kruga i onda podijeliti bodove. Imamo bodove. Imamo bodove za ovu igru. Dakle, najviše su profitirali Primoštenci koji su osvojili 3 boda u Jadranskoj bitci. Pag je osvojio 2 boda. Biograd na moru 1 bod. I Turanj 0 bodova. I Turanj 0 bodova. Suzni hoću. Što će reći da u konačnici tablica Jadranskih igara stoji ovako. Vidimo da nikako, stoji. Evo, dolazi. Pa ćemo doći, stiže, više tablica uvijek dolazi k nama. Za koje trenutke će doći evo i tablica pred posljednju igru, pred ono znamenito povlačenje konopa. Evo ga! Primoštenci navijači već dugo slave, jer zbraju i punte i bodove. Stoji najbolje na tablici. Primošten prvi sa 9 bodova. Pak drugi sa 6. Biograd na moru dijeli mjesto s tim Pagom, također sa 6 bodova. I Turanj ima 3 boda. Tako stoji prije odlaska do posljednje igre ili još bolje prije kušanja finih biža koje su nam pripremili gosti. Mogu ja kušati? Aj kušaj, ajmo skušati zajedno. Carmelo. Na tribinama pored nas, a slavit će se i u našoj kuhinji jer smo sve skuhali. Sad to trebamo degustirati i vidjeti koja je ekipa bila bolja. Nije bilo teško. Ne. Da pitamo evo Petera i Tibora, kako vam se čini naša hrvatska kuhinja? Ja mislim da je odlično, izvrsno i pikantno, to za svaku zajedno najbolja kuhinja na svijetu. Bravo! Čak i prije mađarske kuhinje, ne? Pa mogu i reći da. Bravo, naš čovjek. E sad trebamo to probati. Dečki, hoćete i vi kušati? Vi budete pa ja naši kušat, dvorski ne, kušači. Gledam, ja uvijek to gledam na televiziji, a nikad ne kušam. Ajde, probaj, ajde malo, ajde. Daj probere, ne pa ćeš nam reći koji je jel tebi ručan? Bolji. Taman. Kako je? Uhe. Najavite mi da je vruće, ljudi. Vruće. Mišel, tvom sudu vjerujemo, pa ti kuša isto, dakle, od naših gostiju iz Mađarske. Kako je? Prilagođeno hrvatskim okusima, ali da vidimo ove. Dobro, a da vidimo ove? Gledaš tamo, ja čisto gledam da li je prilagođeno okusima ili nije. Samo se graška proba. Ja mislim da će se naši momci Toni i Ure složiti da moramo učiniti sve kako bi turiste ponovo vratili dogodine u Hrvatsku za to. Koga si proglasio onda boljim? Zato proglašava naše drage goste pobjednicima. Bravo, čestitamo! Isporuku, dođite nam opet na Jadran, jel? Čestitamo! Dođite opet, hvala Petar Kesenem, hvala Tibor, ovo je bilo jako fino. Moramo i darivati, Mišel, imamo darove za naše pobjednike, ali i za naše dopobjednike. Niko nije gubitnik u ovoj igri. Carmelo, a pogledaj ko će donest darove, pogledaj darovi. Naše čipkarice krasne, paške. Prava domaća pažanka, jel da? Da. Odlično. Gledajte kakve su lijepe nošnje. Ostani na sredinu da predaš našim gostima iz Mađarske. To je jedan krasan poklon paket, zar ne? Pa to je mali Podravkin izlog, možemo reći slobodno. Dakle, za svakoga po jedan imamo još, evo, našim pobjednicima. Čestitamo od srca. Moram reći da ste sjajno narezali i paški sir i vi, dečki, ste bili odlični. A i oni će još dobiti nagradu. Još jednu košaru. Čokolino toplo preporučujem. Da, Mađari baš to vole. Oni ne vole njuto nego čokolino. To je pikantni čokolino. I evo za naše čokolino s okusom mladiće. Paprike. Evo, dečki, bili ste odlični. Jure moje, svaka čast za mlade dečke ovakve. Meni su oni otkrili tajno, velim, kako vi tako mladi već kuhate? Velim, pa mi kad se nađemo ovako pa si malo kuhamo, nevjerojatno. Ja sam, 16-17 godina. Ja sam i ljubomora na kap. Mijenjajte se na kraju umjesto dresova. Čestitamo još jednom, hvala vam lijepa, a sad je vrijeme za vrhunac ove večeri. Sripti zete! ma ne, dečki. Slijedi igra koja će nam donijeti konačni rezultat i konačno stanje na tablici, a time i pobjednika ove prve poluzavršnice.
Finale potezanja konopa. Ovo je za treće mjesto. Borba za treće mjesto. Za treće mjesto, ekipe, za dva boda. Za dva boda između ekipe Turnja i ekipe Biograda. Možda ne mogu osvojiti prvo mjesto, ali uvijek je prestiž u konopu vrlo, vrlo bitan. Pogotovo kad je riječ o dva susjedna mjesta, Turnju i Biogradu. Hoće li žuti ili crveni biti bolji? Vidimo jedan novi detalj, ručnik na podu. Protuklizni. A znaš zašto je ručnik na podu? Jer imaš crven, bijeli i plavi. Tako da u našim bojama. Ako smo spremni, Miro, a ne možemo odrušiti. Ne. Ukazao sam sasvim slučajno na jednu nepravilnost. Ručnik ne može biti ispod nogu. Sve je spremno za početak. Da čujemo navijače Biograda i Turnja. Ajmo, ajmo! Bitno. Ovo vam je posljednja igra, dajte sve od sebe. Ovo je jako bitno. Idemo navijači, ko će odjeti? Metodom Trzaja, ekipa Biograda pobjedu. Dobro poteže za sada. Za sada Biograd vuče na svoju stranu, ali nije gotovo. I ja, je, je. Opa. Je, 1-0, tek 1-0. Odmah mijenjamo strane, dečki. Idemo promijeniti strane, ovo je bilo stvarno knap. Čekaj, to je vrlo naporna igra, ne možemo odmah promijeniti strane. Ajmo mi promijeniti strane. Promijeniti strane. Čekaj. E, tako, dobre. Odlično. Sad ćemo vidjeti kako će druga igra teći i kako će završiti ovo pripetavanje. Da li si primijetio da navijaju samo navijači Primoštena? Šta, pjevaju samo oni? Ne znam iz kojeg razloga, da. Stvarno ne znam razlog. Opa, završila je pobjeda s padom, ali slatkim padom. No dobro, idemo u drugi krug. Hoću osvojiti dva boda i velim rivalstvo između dva susjedna mjesta, Turnja i Biograda. Uspinjače, ajde malo, dajte se malo, probudite. Tako je, pa bili su sjajni momci i djevojke. Neki su čak i plakali. Ide, kreće, opet Biograd vuče. Ajmo, dečki. Ajmo. Vrlo izjednačena borba. Ne da se turaj samo tako lako. Vuci, vuci! Ali Biograd ne da se turaj, ne da! Ajmo! I izgleda. I evo ga, turanj, 1-1. Dakle, gledat ćemo još jedno potezanje konopa između ove dvije ekipe. Vaš glas je pomogao, vaš! Vredo! To je pravi onaj borbeni duh. Nije isto biti treći ili posljednji. Naravno! E, sada odlučujuće, da vidimo koji ima još snage za treće potezanje. Bila je prava muška borba. To je nevjerojatno, s obzirom da je 12 muškaraca u ovoj igri. Ajde, malo se otpuhnite. Ovog mladića još nismo upoznali, isto je posebni specijalist za povlačenje iz Biograda. Vi ste? Daniel. Daniel, samo ste specijalist za povlačenje, je li tako? Daniel, ne baš. Koje su vam još igre? Nisam vas vidio u nekim drugim igrama. U letećem vaterpolu. A, u letećem vaterpolu. A, vi ste bili gol, jel? Metoda za pažnje. Okay. Mirko, ja bih samo pitao ovog mladića, nešto o prehrani. Reci, što bi čovjek trebao jesti da dobro poteže konop? Treba imati čačku, ima mesnicu i to je to. Evo ga, riješeno. I reklama je pao. Čača, otvori mi mesnicu. E, sad je spremno. Biograd, Turanj. Treće je povlačenje. Za treće mjesto. Ovo je posljednja igra večeras za ove dvije ekipe. Stoga da čujemo navijače, niste dolazili za badava. Naše borilište, Biograđani su osvojili dva boda u ovoj igri, pobjedivši Turanj 2-1. A sad nas dvojica. Sad nas dvojica. Sad ćemo finale, valjda. Pa naravno. Ne, moji lipi. Finale. Situacija je napeta. Potezanje konopa, tupli bodovi. Šest bodova za prvo mjesto, 4 boda za drugo mjesto, 2 boda osvojili su već Biograđani, a sada Pag treba fenomenalno povući da bi dobio recimo 6 bodova. Prefenomenalno. Evo malo još i podsjećanja na prošlost. Slavlje Biograda. A sada kombinacija. A sada imamo dva diva. Drago s jedne strane u Primoštenu i Biserko s druge strane u Pagu. Mislim da će o njima odlučiti. Tko će biti
Biserko u svakom slučaju odlučuje mnogo, mnogim stvarima. I Drago. A da vidimo Drago je opet kraj Karmele. Nevjerojatno, vas dvoje se ne odvajate. Sad sam iz kuhinje došla pa me zanima čime su ga hranili dok je bio mali. Puno pure. Gle, pao je u kazanče. Ja puno ribe, mesa i pija vina. Pa takva dijeta, tu griješim u dijetama, znači ribe, vina i onda narastemo ovakvi ili prspalja. A nije. Meni kao da došlo smrt, ne slušao, ja kao ne. Koliko 7000 maraka ovdje uložio ovo, pa da bacim onako bez veze. Imaš pravo, imaš pravo, da vidimo mi što smo uložili u tablicu. Idemo pogledati tablicu, 9 bodova Primošten, 6 bodova Pak. Sve mi se nešto čini... Da je tu sve jasno, je li tako? Ne. Baš nije jasno. Jasno je, nažalost, za neke sve, a vidimo Primoštence kako se vesele, no, ostavit ćemo do kraja. Idemo, konop u ruke. Finalno potezanje konopa, odlučujuća igra prve poluzavršnice Jadranskih igara u Pagu. Iži. Ajde, vidimo. Vođa ekipe Paga, gospodin Ivica, dajte im postrka. Tako je, sjajni domaćini. Malo popusti pak, malo popusti. I idemo, idemo. Pag ili Primošten. Evo ga, Pag vrlo brzo i munjevito. Jaki, jaki Pažani vode 1-0. Oho, idemo, napeto je, bez obzira što možda neki računicu mogu izračunati ukupnog pobjednika, ne nedostaje žara ni na primoštenskoj strani da se dobije ovaj dvoboj. Pogledajte kako je bilo. Ponovo Pak, s osmijehom na licu. Sa osmijehom Biserko, naravno. Uži još jedan podsjetnik da pobjednik odlazi u finale 4. rujna u Biograd na moru, dakle, biologični štat am See. Ili na engleski, once upon a time, town on the sea. Molim vas, bez batljade, jer ćemo imati kaznu. Ode sam! On je ovde. Slušamo i kapetana Primoštena. I? Ide! Ide, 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 ide! Hoće li Pak pobijediti 2-0? Hoće! Pak je! Pažani! I evo sportski pozdrav. Svaka čast. Molim vas, veliki pljesak tribine za sve natjecatelje. Svi su se sjajno borili večeras. I što reći nego da su Pažani bili odlični domaćini i u ovom potezanju konopa. I na samom kraju pogledajmo tablicu. Završnu tablicu Jadranskih igara ovdje iz Paga. Ovo je konopa tablica. Ovo je nakon igre potezanja konopa. Primošten ima... Pag ima 6 bodova, Primošten 4 boda, Biograd na moru 2 boda, a Turanj je ostao bez bodova. To je dakle tablica nakon igre potezanja konopa. A možda bi, čisto palo mi na pamet, slučajno mi je palo na pamet, možda bi bilo dobro ovoga vidjeti i konačnu tablicu i konačnog pobjednika. To je odlična ideja, Mirko. Pa pogledajmo. Ne, kliker mi radi. Da vidimo kako dakle stvari stoje. Da vidimo ko je pobjednik prvog polufinala. Da vidimo, mi smo pobjednici. Evo ga. Primošten 13 bodova. Odlazi u Biograd u završnicu Jadranskih igara i u veliku utrku i lov na vatrogasno vozilo. Sa šmrkom. Da. Drugi je Pag. Pag je za dlaku. Drugi sa 12 bodova. Biograd na moru, treće mjesto sa 8 bodova. I Turanj. Hrabro su se borili, 3 boda, posljednje mjesto. Čestitamo naravno svim natjecateljima, velike jasno čestitke još jednom našim večerašnjim pobjednicima, ekipi Primoštena, koju ćemo gledati u finalu 4. rujna u Biogradu. Blago Biograđanima, oni će biti isto tako u Biogradu na finalu, jer tamo žive, a njih ćemo gledati u finalu 4. rujna, doći ćemo
se mi družiti, nas ćete ponovo vidjeti već za tjedan dana i to u Crikvenici. Tamo se bore natjecatelji iz 4 mjesta iz Primorja i Kvarnera. Tako je, dakle, očekuju nas nove ekipe, neke nove igre i stari voditelji. I ja skupa s njima. Kakvi stari voditelji, oprosti? Ne, krivo si me shvatio. Ma daj molim te, pa ti mi možeš biti tata, nisam mislio tako. Tata? Ne, pa dobro. Tako je to, dragi moji, okej, kad idete s djecom na more. No, čestitamo još jednom ekipi Primoštena. Njima će medalje predati gradonačelnik grada Baga, gospodin Ante Babijanić. A mi se od vas opraštamo do sljedeće nedjelje, kada vas očekujemo u Crikvenici ili pred malim ekranima. Bićemo s vama i tada. Doviđenja. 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 Evo gradonačelnik će predati medalje. Čestitamo vam, dragi naši prvi finalisti. Medalje za ekipu Primoštena od gradonačelnika gospodina Fabijanića. Evo ga. Kapetan Emil.